Meron. Even. O, ayan na. Ja sam ko pilot, Bojana Tomašević, na dužnosti. I putnici u taksi, odjeljenje. Dragan. I Nena, sreće nam lijepo. Lokacija Prijedor, nadmorska visina? 175 metara. 175 metara i paljet ćemo. Sati, dva sati, 14 sati, 9 minuta. Thank you.
kako je bilo? Ma savršeno. Kako je bilo? Dobar, dupojen, nije preuzela komanda. Kako je bilo? Ludo i nedobalo.